crne dječake koji malo hoće da se frajeršu i onda nose pištolj, pušku uzmu od roditelja i kako na to da odgovorimo i kako da im kažemo da oni nisu nikakvi frajeri, već kukavice. Jedna od poruka i glavna poruka ovog dijela kampanje jeste da ne postoji niti jedna situacija u kojoj vatreno oružje se može smatrati bezopasnim, niti postoji i jedna situacija u kojoj se vatreno oružje može smatrati igračkom. I svako otvaranje ovoga guma je upotreba vatrenog oružja. Tako da znate, sigurnost, znači upotreba vatrenog oružja, čim smo otkopčali ovu kontrolu, a kamoli da vam neko iznese pušku ili pištolj ili bilo kakvo minsko eksplozivno streljivo, to odmah istog trenutka izbjegnite, upozorite tu osobu, ali lagano, bez panike, ono malo prije sam spomenuo paniku, nikad ne paničarite, to nas ne interesira, ne zanima nas. I izmičete se iz toga kruga i obavijestite roditelje, pedagoge ili odrasle osobe. Oružje nikad i nikad nije igračka. Ovo je ozbiljno. Kad kući pronađete oružje, odnosno jedna od starih u zakonu oružje sigurno sada, koje poznaje zakon, je sigurno čuvanje oružja. Danas svi koji nabavljaju oružje moraju imati set za oružje, što bi naravno nije bio slučaj. Ako na ulici ili u parku vidim neki komad oružja ili municije, ja. Neću dirati te predmete i obaviti. Ako neko u društvu kaže da mi želi pokazati neko oružje, ja ću to odbiti i reći ću roditeljima. Zračna puška. Što se tiče toga, i zračna puška može biti kobna, može biti opasna. Čim dođe, i to je oružje. Ukoliko građani pronađu odbačeno neko oružje, da je najbitnije da se ne dira, ne provjerava, nego da se obavijesti najbliža policijska postaja ili na besplatni broj 122, kako bi policijski službenici preuzeli sigurno vatreno oružje u zakonom propisanim mjerama i radnjama. Sigurnost. Ni policija nije sigurna ako vi niste sigurni. I najgora je stvar ako nešto luta, bez odobrenja i bez znanja, odnosno zvanja i znanja te osobe koja to može doći, doći sa s tim oružjem. Kako se zove kampanja o kojoj ovdje slušate? Zgrabi sreću, ne oružje. Poštuj život. Jer mi imamo puno slučajeva nekakvih događaja neovlaštenog rukovanja. Mi smo imali negdje, nemam se to što reći, jednom posle, tata je došao izvola, pustio je pušku, stavio, požurio je na kafu, super. Brat uzeo pušku, 10, 12 godina, stačite u brata. Puno je kuće, tata, ja ubio brat. Ja ubio brat. Jel imate vi neka pitanja za čika policajce? Dobar dan, hvala vam što ste došle i došli na treći u nizu događaja kampanje Poštuj život, ne oruđe, pokrenut kao odgovor na sve veći broj incidenata uzrokovanih vatrenim oružjem. Evo danas smo u Širokom Brijegu, sutra idemo u Zenicu, jučer smo bili u Livnu, u ponedjeljak u Sarajevu i nakon danas ponastavljamo ove događaje širom Bosne i Hercegovine, koji za cilj imaju da promovišu legalno čuvanje oružja i predavanje nelegalnog oružja, kao i zaštitu djece od legalnog i ilegalnog oružja. Danas je sa nama gospođa Mila Čavar, viša inspektorica u sektoru kriminalističke policije MUP-a ŽZH, koja će vam se obratiti i reći će vam nešto više o samoj kampanji.
nakon čega ćemo imati predavanje policijskih službenika o ovoj važnoj temi, a kad sve to završi, onda ćemo imati kviz na kojem ćemo testirati šta ste to vi danas naučili i naučile, i nakon tog kviza moći ćete da osvojite simbolične nagrade. Pa dobrodošli. Mila, izvolite. Hvala lijepo, dobar dan svima. Ja ću vas kratko upoznati o cijeli kampanji. Uz podršku Koordinacijskog odbora za kontrolu malog i lakog naoružanja u Bosni i Hercegovini i uz razvojni program Ujedinjenih naroda u Bosni i Hercegovini, započeo je drugi val kampanje pod sloganom Poštuj život, ne oružje. U kampanji sudjeluju Ministarstvo unutarnjih poslova Županije Zapadno-Hercegovačke i ostali 9 ministarstava u Federaciji, kao i MUP Republike Srpske i policija Brčko distrikta. Kampanja je većim dijelom edukativnog karaktera koja je usmjerena na vas mlade kako bi se podigla svijest o opasnostima nelegalne uporabe vatrenog oružja kao i posljedica koje proizlaze iz nelegalne uporabe vatrenog oružja. Jedna od poruka i glavna poruka ovog dijela kampanje jeste da ne postoji niti jedna situacija u kojoj vatreno oružje se može smatrati bezopasnim, niti postoji i jedna situacija u kojoj se vatreno oružje može smatrati igračkom. Svjedoci smo kako u Bosni i Hercegovini, tako i u državama koje nas okružuju, da su se događala uporaba vatrenog oružja gdje su se posljedice bile sa teške tjelesne ozljede i smrtne posljedice. Jedan od ciljeva također ove kampanje je pozivanje vlasnika legalnog oružja na odgovorno čuvanje, što znači da vatreno oružje se treba skladištiti na pravilan način, da ne može biti dostupno drugim osobama koje ne posjeduju ovlaštenje za korištenje. Također bih napomenula, ukoliko građani pronađu odbačeno neko oružje, da je najbitnije da se ne dira, ne provjerava, nego da se obavijesti najbliža policijska postaja ili na besplatni broj 122, kako bi policijski službenici preuzeli sigurno vatreno oružje u zakonom propisanim mjerama i radnjama. Jel imate vi neka pitanja za tika policajce? Nemate. E, baš mi je to čudno da nema kod ženskih pitanja, a kod muških mi smo svakako samo za taj. Jeste li vidjeli nekad pušku pištolj ili nešto? I kako ste se odnosili prema tome? Sad nešto vas cilj ove kampanje. Otprilike u jednoj riječi, u jednoj rečenici koju mi moga sažeti. Ovo sada što su kolegicom izlaganjem. Molim. Dobro, na mjestu, ali ja bi tu sažeti. Znači, najbitnija je sigurnost. Sigurnost. Ni policija nije sigurna ako vi niste sigurni. I najgora je stvar ako nešto luta, bez odobrenja i bez znanja, odnosno zvanja i znanja te osobe koja to može doći, doticaj s tim oružjem. Najbitnija je sigurnost, opet vam ponavljam, i jedna stvar, nikada ne mjestu panici. Nikad ne paničariti, ni izaziva dodatnu paniku. Ako je to pronađeno negdje u prirodi ili bilo što drugo, znači dobro pogledati otprilike gdje se to nalazi, ako je moguće ikako kojom stazom ste došli obilježiti i ostalo, da se adekvatno to može staviti pod nadzor i ukloniti na sigurno. Opet dolazimo do stijel, tako? A, vezano za oružje. Jel ima iko doticaj od vas sa oružjem? Jedino zračna. Zračna puška. Što se tiče toga, izračena puška može biti kobna, može biti opasna. Čim dođe, i to je oružje. I za nju treba odobrenje, ali tipa i klasa i kategorija manje od vatrenog oružja. Može li se prouzročiti šteta tom zračnom puškom? Može, može. Nanijeti ozljede? Može. Opet se vraćamo do sigurnosti. Sigurno korištenje
sigurna uporaba i najbitnije je sigurno skladište. Svih vrsta oružja, sigurno skladište. Mogu ja vas nešto da pitam? U slučaju da našim drugarima neko predloži da im pokaže oružje ili tako nešto, šta oni treba da rade u takvim situacijama? U svakom slučaju to treba izbjeći i upozoriti tu osobu da vi niste toga željni, da vama to nije potrebno. Iz razloga zato što ste vi maloljetni, nemate odobrenje ni za držanje, ni za nošenje, kamoli za korištenje, normalna stvar, i onda ste u sukobu sa sobom, sa svojom sigurnosti, a kasnije i sa zakonom. Ali treba da naši drugarca dobavijeste nekog nastavnika, roditelja, da ukažu na to? Svakako, roditelj je tu prvi i onda dalje idemo do onoga besplatnog telefona 122. A znate one dječake koji malo hoće da se frajeršu i onda nose pištolj, pušku uzmu od roditelja, i kako na to da odgovorimo i kako da im kažemo da oni nisu nikakvi frajeri, već kukavice? Ako je u cilju zastrašivanja, normalna stvar da su kukavice. A jedna druga stvar, mi kao policijski službenici imamo pištolj u patroli i svako otvaranje ovoga guma je upotreba vatrenog oružja. Tako da znate, sigurnost, znači upotreba vatrenog oružja, čim smo otkopčali ovu kontrolu, a kamoli da vam neko iznese pušku, ili pištolj, ili bilo kakvo minsko eksplozivno streljivo, to odmah istog trenutka izbjegnite, upozorite tu osobu, ali lagano, bez panike, ono malo prije sam spomenuo paniku, nikad ne paničarite, to nas ne interesira, ne zanima nas. I izmičete se iz toga kruga i obavijestite roditelje, pedagoge ili odrasle osobe. I kažete da se događa ta pojava, da se nalazi pojava u toj i toj kući, u toj sredini, u tome vozilu ili bilo gdje na drugom mjestu. Jel me razumijete? Opet se vraćamo sigurnosti i panici. Ne paničariti, a sigurno to odraditi. Hvala. Jel imate vi neka pitanja za policijskog službenika? Gospodine Kolobariću, spomenuli ste da je potrebno i prijaviti oružje, znači slučaj da se pronađe. Što osoba može očekivati prilikom prijave? Može li biti sankcionirana ako to odradi? Znači kako anonimno da prijavi ili na koji način da to odradi? Što se tiče toga, svaka prijava vezana za vatreno oružje, identitet i podaci, to je sigurno zajamčeno i diskrecija se poštuje 100%. Razlike najprije od početka vezano za vatreno oružje, tu ide od liječničkih pregleda, sigurnosnih provjera, uvjerenja koja su potrebita o nekažnjavanju, o gametogenezi, da li se može ugroziti, kakva je ta obitelj, kakav je taj pojedinac. Imamo slučajeva da neko traži oružje i da je dobar, uredan i ostal, ali da živi u zajednici gdje su osobe te obitelji upitne, vezane za sigurnost ili za neke druge sigurnosne provjere, nama je interesantne, i onda u tu obitelj ne može ići, ne može ići oružje. Druga stvar, vezano za vatreno oružje, znači opet sigurnost, skladištenje, prostor i godine. Znamo da ne može to dobiti malodobnik nikako, ni maloljetnik, osoba punoljetna može zatražiti od oružnog referenta, može zatražiti odobrenje za nabavu i znamo gdje je to oružje kupljeno, koga posjeduje, a ta je ujedno i odgovoran za to oružje. I onda se rade sve ostale provjere i tek onda odobrenje za nabavu. Ako na ulici ili u parku vidim neki komad oružja ili municije, ja neću dirati te predmete i obaviti. Ako neko u društvu kaže da mi želi pokazati neko oružje, ja ću to odbiti i reći ću roditeljima. Kako se zove kampanja o kojoj ovdje slušate? Zgrabi sreću, ne oružje.
Počni život. Kada djeca smiju dirati oružje, djeca nikada ne smiju. Današnja tema je oružje. Da vam približimo malo zakon o oružju koji je na snazi u našoj županiji. Pošto ste vi uzrast koji će vrlo brzo biti punoljetan i vjerojatno će neki od vas postati možda i u opci. Navodat će oružje i družit će se s oružjem. Znači, današnja tema nije samo nasilje među Bošnjacima, to smo radili ranije, nego je tema ono oružje za koje znamo da postoji, a dođete u kontakt sa njim, šta čini? Znači, počet ćemo od novog zakona koji je donesen 2017. godine prema direktivama Europske unije, usklađivanje sa direktivama Europske unije. Zašto? A prijašnji zakoni nisu poznavali kategorije oružja. Znači, mi imamo različite kategorije oružja. Koga to bude da mi imamo oblaku na financijima, imate zakon oružja gdje su lijepo navedene kategorije, da vatra nema pretjeran puno s tim, su znači vam kategorije A, B, C, D, više kategorija oružja za koje je potrebna dozvola, to je jedna kategorija, oružje za koje nije potrebna dozvola, koje možete nabaviti u slobodnoj prodaji i oružje koje ne možete uopće nabaviti u slobodnoj prodaji, a to je, ne biste ga smijeli posjedovati, to je automatsko oružje koje građani ne mogu posjedovati. Taj novi zakon poznaje opće uvjete, što je poznavalo i stari, ali sada imamo posebne uvjete za oružje. Jedan posebni uvjet je obuka za oružje. Znači, za stručno rukovanje vatrenim oružjem morate se obučiti. Sve nešto slično kao obuka vozački. Bilo da ćete kratko vatreno oružje, bilo da ćete nabavljati novačko oružje. Ta obuka se sastoji teoretskog dijela, to znači od zakona o kaznenom postupku, od kaznenog zakona i zakona o oružju. Da se približi kandidatima šta to se sve može napraviti s oružjem, šta se događa, zašto ste odgovorni. I kasnije imamo upoznavanje sa samim oružjem, to znači mjere sigurnosti koje moramo poštivati prilikom rukovanja vatrenog oružja. Ja ću se zadržati malo na tim mjerama, trenutak samo, jer je to akcenat ove kampanje, to znači oružje nikad i nikad nije igračka. Ovo je ozbiljno, kad u kući pronađete oružje, odnosno jedna u zakonu oružje sigurno sada koje poznaje zakon je sigurno čuvanje oružja. Danas svi koji nabavljaju oružje moraju imati set za oružje, što bi ranije nije bio slučaj. I ljudi su držali oružje ne znam na maru, to samo nekakvi. A danas da biste dobili odobrenje, policija će vam vidiš, policija mjesto vidi kako je vaše set za čuvanje oružja. To znači, predlaže se da se odvoji oružje u sefu od municije. Zašto? Zato što ste vi nositelj oružnog lista jedini ovlašteni da rukujete s oružjem. Znači, to nije vaš brat, nije se. Mi smo imali ovdje u policiji, dok sam ja radio to za prijednik, puno oružja koje niko neće. Odakle ono posjeće? Šta je neće? Potiče od samoubojstava ljudi koji su udjeli nečine oružje, šantavi suicidi. A šta da je to vaše oružje? Nije jednostavno živjeti. Možemo oružje
Neko je tamo naprijed. Neko je došao u mog oružja, počinio su vi ste odgovorni. Znači, vidite, misao, šta mi to radimo, zašto? Oružje se čuva u tim sefovima zbog neoblaštenog rukovanja. Da vi danas, a vaš roditelj vjerojatno kad su nabavili oružje, nisu imali obvezu, jer zakon ne smije na snazi, nisu imali obvezu kad imaju sef. Tako da vi možete danas doći do tog oružja, ga razpijete sami. Nemojte se to dozvoliti, jer mi imamo puno slučajeva nekakvih događaja neovlaštenog rukovanja. Mi smo imali negdje, ne mogu sad to reći, jednom poslije, tata je došao izvola, pustio pušku, stavio, požurio je na kafu, brat uzeo pušku, 10-12 godina, sad ćete umjeti, brata. Puno kuće, tata, ja ubio brata. Ja ubio brata. I treba živjeti. Nisu jednostavno. Imamo slučajeva neodgovornog rukovanja. Je gospodin došao iz Njemačke, ima neki pinovata, kupio pištolje, stavio metu pored kuće i on će pucati. Stavio metu, pucao metu, pika glavu. Tamo mladi ljudi u vozilu, dva metka, jedan u sic, jedan u kontrolnom stavu. Sura mama ljudi, ne može se svugdje pustiti. Imamo streljački pulk, središte gdje se puca stop. Ali u kojoj došlo mi se može, u kojoj će pukce višto je, pucat će. Imamo slučaj isto u Livnu. Čovjek izađe lovac, sve skuće, vidi pa sam. I lovac uđe, neće. Ja ne bih mišli, ja nisam lovac, ali takva je. Simbolika priča i uzet će malo kalibarsku pušku da ga i pogodi pa da. Na dvije minute govamo, susje, šta je vidiš, mrtav čovjek. On kodio pa da, i taj nekog je došao u produžuje, čovjek to govao, ja neki ne razli. Možda se to neće dogoditi. Slobodnije, a kad vas se dogodi, onda je kasno. Znači, nema pogleda. Jedino, što je nepovratno ljudski život. Sve drugo se da na to. A to vjerimo se, to vjerimo nekoga. Onda više ima. Moj kolega u Osijeku puca iz automatske puške neke vodne kace. Pa je bilo nekada, nekada prvi metak pogodi akciju, drugi metak uđe unuca, kasi ga, vrati se, njega ugrezno, jedna živi. Možda nikad više to ne bi. A njemu se ne volio. Znači, s oružjem ne smijemo ovdje rukovati, ne smijemo pucati, jer su to zidovi tvrdi predne tajne, da se može vratiti u bilo koga od nas i u djeca. Znači, zna se gdje se rukuje, sad oružje. Ima neke pitanje. Nemojte samo njemu snimali od vas neku roditelju u ovoci. Nismo mi došli da vas ispitujemo, niti ćemo mi ovo koristiti neke naše operativne srce, nego da se moramo samo približiti malo ovo, da znate, da ne dođete u situaciju, da vidite oružje, da čacate, da parkate, da ćete povijediti sebe i sebi dragi. To smo neki prijatelji, braća, sestre, jednostavno je to smisao i poruka problema stanja. Ako vidite oružje, nemojte ga dirati, pozovite policiju, da ga sigurno uklonimo, ne mora se ni predstavljati, ne mora se ni nešto.
neću posebno ulaziti u tu problematiku, mi ćemo to učiti, trudno je to mišljenje, ali ovaj, bitno je obavijest. Nisu to, nije to suradnje policije. Mi danas nešto gledamo taj zapadni svijet, a ne kopiramo ispravne stvari iz tog zapada. To znači, na zapad nalazite kutiju cigara iz auta, nije vas vidjela policija. Nije vas vidjela policija. Svi vas neki građani koji vas je javio ispravno skupio. To se zove društveno odgovorno ponašanje. I ovo je društveno odgovorno ponašanje. Kada ćete oružje, da neko se ne bi odbije. Ako neko rukuje i hvali se i neka autoritet u vašem društvu želi postići sa oružjem koje je pronašao. Odite da je slučajno. Nemojte otjevati razgovarati sa roditeljima, sa odgovorima, sa nekim starijim ko će obavijest policiju da se nešto pogine kasno, da se nešto loše. Kasno je kad ostanete bez oka, kasno je kad imate kad ste mladi, ljudi i vaš prijatelj. Koliko se može da se zvala za pištu? Za? Pištu? Od koliko? S koliko? 21 godina je zakon propisan. 18 godina možete nabaviti lovačku. A ne mora se dobiti dozvola za automatsko oružje? Ne. Blagovojno oružje. A zanima kad bi mogu da će. Možeš posebno dalje, može i svojsko. Ja. Ima, da imate jednostavno internet zakon o oružju na našoj stranici, možete sve da dađe što kad možete navoditi koje je oružje, kako za koje su kategorije oružja, ko za koje treba dozvola na oružje, za koje ne treba, sve ima. Samo malo. Evo, mi vas na ovaj način želimo potaknuti da pogledate to, ako vas zanima. Vrijedi li to za svatove? Za svatove. Evo, upravo, za svatove, kada bi ja uvijek napomenuo, to nema potpuno. Koliko je to, moja točka je gledišta primitivno ponašanje. Mi smo imali toliko slučajeva da je znamo probilo čovjek i završilo u sljedno. Jer čovjek vjerojatno ima neke povrede, ne možda ne bi bio na vrta jer se ta sila, odnosno probojnost neka smanjila, ali kako je to veslijede pucanje u zdravstvu? To znači uvijek kad pucamo moramo znati gdje taj metak može završiti. Svako zrno koje je ispaljeno u zrak negdje će pasiti. Neko ga može pogoditi. To je neodgovorno, jako neodgovorno ponašanje. Nije to samo to, evo ja ispaljam pa se ja nosim oružje, ja sam član streljačkog kluba i dosta toga pucam, nikad nisam pucao što oružja nego na streljačku. Hvala Bogu, nisam ništa gubio. Ali morate znati da je to jako opasna stvar, jako opasna. Mi koji pucamo 4-5000 metaka godišnje, dogodi vam se, da ne petirate pištu, imate kontrolno okidanje u sigurnom smjeru. I opinjate, mislite 100% da bi što neće pao i ono pao. I zaledi vam se krv u žilama, vidite šta se postoje. Ono starinska, prazna puška, jednog godišnja posla. Ja sam siguran, ja ću to i u 30 godina, mislim, nema me. Što se sam sad siguran? Ono, buf! Nije to smiješno, to su ozbiljne stvari. Nešto se dogodilo tu, da mi ne možemo to objaviti, zatvario se metak ovdje u ležištu metka, nije ga zatvarač po ovdje. Ali vi radite kontrolno odbiranje, a šta misli da sam to usmjerio nekog dnevno, da se igram s nekim ono plaši. Da plaši na to. Šta se dvoji što smo krenuo pišu ljudi? Uvijek nekome recite, nije to igračka, ne smije se s tim, ne može se tako. Jer kasno je kad nešto